Poštovani posjetitelji, dragi gosti, želimo vam dobru večer i dobrodošlicu na humanitarni adventski koncert u susret Božiću, koji Katolički školski centar Sveti Pavao u Zenici organizira četvrtu godinu zaredom. I ove godine uz brojne učesnike škola će nastaviti sa sada već tradicionalnim koncertom duhovne i klasične glazbe, ovaj put u svrhu prikupljanja novčanih sredstava za pomoć u liječenju jednogodišnjeg Marka Puškara iz Gromeljaka kod Kiseljaka. Nakon rođenja Marku je dijagnosticirana artezija žučnih vodova, što bi laički značilo kako je dječak rođen bez kanala koji vodi od žuči prema jetri. Operacijom u ožujku u Zagrebu ovaj problem je riješen. Međutim, doktori su uočili kako se njegova jetra počinje raspadati, odnosno sušiti. Sada je već Markova jetra u stanju raspadanja i nužna je hitna transplantacija koja se treba izvesti u Beču. Međutim, potrebno je 100.000 eura ili garancija države da će uplatiti polovinu iznosa, jer jednu polovinu roditelji već imaju prikupljenu. Situacija u obitelji je teška jer je samo jedan roditelj radi, tako da nemaju potrebni novac. Akcija sakupljanja novca za operaciju traje već nekoliko mjeseci. Ljudi su prepoznali problem i potrebu, ali Marko stanje iz dana u dan se pogoršava, tako da si ne može priuštiti još nekoliko mjeseci čekanja. U vremenu darivanja i priprema za najradosniji kršćanski blagdan Božić, pomozimo obitelji Puška da i oni u toplini svoga doma radosno dočekuju i slave blagdane u zagrljaju i vječem osmijehu njihovog sina Marka. Ugledajmo se svi na primjer djelatnika i učenika Katoličkog školskog centra Sveti Pavao, koji su večeras priredili ovaj humanitarni koncert. A na koncertu će večeras nastupiti Tamburaški orkestar i zbor Katoličkog školskog centra Sveti Pavao. Katarina Kikić, mezzosopran uz glasovirsku pratnju Tatjane Nikić. Ansambl Fugato. Zenički gudački ansambl. Učenici Srednje muzičke škole Zenica. A kao specijalni gost večeri nastupit će 10-godišnja, mogu već reći, pijanistica Veronika Bundić, svira klavir u klasi profesora Mahira Provalića u osnovnoj muzičkoj školi Avdo Smajlović u Visokom, područni odjel Breza. Večerašnjem koncertu nazoči Veronikina direktorica Senada Pašić-Valjovac. Prije nego što koncert zvanično i počne, pozivamo ravnatelja Katoličkog školskog centra Sveti Pavao u Zenici, magistra Antu Ledića, da se obrati nazočnik. Dobro večer svima, u svoje osobno ime, u ime djelatnika Katoličkog školskog centra, u ime naših učenika, roditelja i prijatelja ovoga centra, sve vas srdačno pozdravljam i izražavam dobrodošlicu. Na osobit način želim pozdraviti one koji su ovaj koncert osmislili. Na čelu sa profesorom Davorinom Bošnjakovićem i na čelu svih onih naših dragih učenika koji su izdvojili svoje dragocjeno vrijeme i usavršavali svoj talent da bi nas večeras zabavili i na taj način dali svoj doprinos u liječenju Marka Puškara iz Brestovskog. Na osobit način pozdravljam kolege svećenike koji su ovdje odazvali i došli na ovaj koncert, predstavnike islamske vjerske zajednice koji su svojim dolaskom dali svoj doprinos i na neki način dali jedan obol humanosti koja se evo već dugi niz godina u Zenici itekako osjeti. Hvala svima vama koji ste odvojili svoje dragocjeno vrijeme, kažem dragocjeno jer na ovakvom vremenu treba ipak odvojiti to vrijeme iz one tople kuhinje ili ispred peći, doći po ovako hladnom vremenu ovdje u naš centar i dati svoj doprinos. Vaš doprinos nije samo u novcu, vaš doprinos je zapravo evo ova večer ovdje, jer na ovaj način ćemo odastati poruku obitelji Puška da nisu sami, da mislimo na njihovo dijete, da mislimo na njih. Ovo je samo jedan u nizu humanitarnih koncerata koji naši učenici tijekom svoje školske godine daju i priređuju. Evo, prije nekoliko dana, odnosno par mjeseci, mi smo prikupljali sredstva za našega sugrađana Kenana i prikupili smo 1100 konvertibilnih maraka i uplatili na njegov račun i za njegovo liječenje. Ta akcija još uvijek traje, a mi otvorimo srca za sve one koji su potrebni. Jako je puno onih koji trebaju našu pomoć, a vjerujem da ima još više onih koji osjećaju za one potrebne. Ja bih zahvalio svima, koji su nas bilo koji način dali svoj doprinos. Od izvođača, od voditelja, od svih onih koji su
da kažemo, od porte, kuhinje, pa evo do ovdje, odvojili svoje vrijeme i dio svoga vremena i ljubavi darovali za Marka Puškara. Na kraju koncerta, na izlazu iz naše škole, iz našega centra, ima jedan izložbeni stol, radovi naših učenika. Svi ti radovi, eksponati koji su oni radili ručno, su na prodaju. Cijena, vjerujte mi, ne znam kolika je, nije uopće bitna. Bitno je da čovjek ono što dadne, dadne od srca. Isus Krist je jednom promatrao kako u hramu ljudi bacaju velike silne novce, dukate i zlato, a onda je rekao da je jedna starica dala najviše, a dala je najmanji novčić, zove se kvadrant. Da li ga možemo usporediti sa našim feningom, ne znam, ili centom, nije uopće bitno. Uglavnom, najmanji novčić toga vremena je ona dala i rekao, ona je dala najviše, jer je dala srcem i dala je sve što ima. Sve što dadnete, ja vjerujem da ćete dati srcem i zato vam uistinu hvala. Dakle, na izlazu iz naše škole je sto sa eksponatima, sve što kupite ide u tu svrhu, a naravno naša nastavnica, profesorica Jasmina je to osmislila sa svojom sekcijom i naravno bit će jedna korpa u kojoj možete ostaviti svoj prilog koliko god date, vjerujte, od srca hvala. Evo, još jedan put, ja mogu samo kazati hvala dragom Bogu da imamo ljudi koji osjećaju iza druge. I naravno osoba koji su odvojili svoje vrijeme, počeo od naših voditelja, pa bih molio jedan prijesak, ja vjerujem da vi joj znate o kome se radi. Gospodin Nikola i gospodin Saša će vas prekrasnim glasom voditi ove naše programe, a djeca svojim izvedbama i pjesmama, i zato ne bih dalje oprostio ako sam odužio, jednostavno me ponesu neke emocije, pa moram pričati možda malo i duže nego što treba. Uživajte u ovom programu i uživajmo pomažući jedni drugima. Tada ćemo vidjeti i shvatiti da je zapravo bit našega života kad otvaramo ruku drugima koji su potrebi, bez obzira odakle su, tko su, kako se zovu, gdje se nalaze, gdje žive. To su prije svega braća, ljudi u potrebi. Bog je nas sviju stvorio, mi pripadamo jednome Bogu i tome ćemo Bogu jednoga dana doći. Ali pokušajmo da dođemo sa punim džepovima dobra i ljubavi. Hvala lijepa i šta. Mi se zahvaljujemo radnim riječima. Adventski koncert počet ćemo adventskom pjesmom Padaj s neba. Izvode zbor osnovne škole, izbor gimnazije, tamburaši katoličkog školskog centra, orgulje Alma Tabaković, ksilofon Mateo Bošnjaković. Uživajte. Uživajte u ostatku večera.
sljedeća skladba je Asturias iz Akalbenis, izvodi na gitari Amar Biser, prvi razred srednje muzičke škole. Zahvaljujemo talentiranoj Veroniki Bundić, a u nastavku svakako toplim pljeskom pozdravite i Adnana Handagića, studenta prve godine Muzičke akademije u Sarajevu, u klasi profesorice Violete Smajlović, koji večeras uz klavirsku pratnju profesorice Maide Ibrahimagić izvodi skladbu Perpetuum mobile od...
Vladana Handanagića i profesorice Majde Ibrahimagić. A naredna skladba ima naziv Pjesma bez riječi, Dore Pejačević. Izvodi Mateo Bošnjaković, učenik 8. razreda Katoličkog školskog centra i 6. razreda Osnovne muzičke škole.
Thank you.
talentirane umjetnike i krasnu glazbu. Još jednom zahvaljujemo što ste poduprli ovu humanitarnu akciju Pomozimo malome Marku Puškaru. Ugodan ostatak večeri do neke druge prilike. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome, sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Sneg svud pada, zvona zvone, se smiju, ubećuj li